U Odžaku su obilježeni dani sjećanja na žrtve hrvatskog naroda u Drugom svjetskom ratu. Vatikan je podržao ovu manifestaciju u namjeri da vrh Bosanska nadbiskupija objedini sve podatke o žrtvama hrvatskog naroda kako bi se stalo u kraj manipulacijama i špekulacijama. Svaka žrtva je vredna poštovanja, a na poseban način oni koji su nam ostavili svijetli primjer. I zato želimo izbiti svaku manipulaciju sa žrtvama rata. Međutim, ono što je daleko još složenije ili teža posljedica za hrvatski narod u Bosni i Hercegovini, a to je politička pozicija hrvatskog naroda nakon ovog rata.